Pred ugovor o dokapitalizaciji HRT Kiseljak potpisali su predsjednik Skupštine društva Mladen Molnar i predsjednik uprave Stanić grupe Svjetlan Stanić. Kako navode u Stanić grupi, uključivanje televizijske kuće sa velikim potencijalom u kompanijski portfolio strateški je iskorak Stanić grupe u medijski prostor BiH, a u perspektivi i u regiji. Primarni cilj jeste ponuditi gledateljstvu Bosne i Hercegovine modern, kvalitetan i vjerodostojan programski sadržaj, čime se želi značajno povećati udio gledanosti. Sigurno u našim nastojanjima da po svaku cijenu spasimo našu televiziju TV KIS, koja je nastala 1992. godine kao ratna televizija, kasnije sa nazivom TV KIS, to je sarkazam, jel, TV Poljubac. Međutim, zadnjih godina smo došli u stvarno tešku situaciju da opstanemo. Na našu sreću našao se investitor da dokapitalizira televiziju i to je u neku ruku spas za televiziju i vjerujem i da ćemo i dalje djelovati. Znači, jedina hrvatska televizija u Bosni i Hercegovini će nastaviti sa radom. Logično je da u razvoju jedne kompanije, kao što su moje kompanije na području Bosne i Hercegovine, da smo medijski jako prisutni i da je marketing jedna osnova našeg poslovanja. Ovo je na neki način jedan logičan slijed koji ide da počnemo ući u medije, da bolje kontroliramo sredstva koje mi trošimo na godišnjem nivou su već došla do velikih iznosa i onda bih želio da jednim dijelom i kontroliram to, a pošto na neki način imat ćemo sinergiju u kontaktima sa drugim medijskim kućama, bit će to dobra jedna kombinacija poslovanja i suradnji sa drugim medijskim kućama. Logično je iz razloga što ja imam namjeru širiti dalje posao. Kao što znate, akvirirali smo kompaniju Juicy u Hrvatskoj u protekloj godini. Nastavak je proizvodnja u Kreševu gdje ćemo otvarati nova proizvodna mjesta, proizvodna mjesta, radna mjesta, proizvodne nove proizvode. Trebat ćemo puno raditi na tome na tržištu Bosne i Hercegovine i to je jedan logičan slijed. Drugo, ljubav prema rodnom kraju je uvijek tu. Ja se osjećam još uvijek najbolje u svom rodnom Kreševu, a Kiseljaku sam završio školu i poveznica i poslovnog interesa i ljubavi patriotizma je ovdje, mislim, dobra simbioza u svemu. Evo, danas je potpisan predugovor, je li tako? Što je dalji korak i što su vaši zapravo planovi i koja vizija? Predugovor je u biti samo jedna puka formalnost da se ispune određeni koraci koji se treba ispuniti za potpisivanje pravog ugovora i to je čisto sada slijed koji ide svojim tijekom i koji će se završavati na nivou moje organizacije i organizacije TV KIS-a danas. Planovi televizije su upravo, kao što je gospodin Molnar rekao, da nastavimo kako je radilo, da nastavimo sa tim pravcem u kojem želimo nastaviti i da televizija dobije što veću i što širu gledanost. Osnovno je da ćemo u planu, znači nastavak rada pod TV KIS-om do nekako do 1.9., kad bi vjerovatno došlo do nekog rebrandiranja ukupne televizije, ukupne reorganizacije, premještaja na drugu lokaciju, koja će sigurno biti kvalitetnija i bolja za rad televizije i za rad ukupne atmosfere radne u organizaciji. Planirano je da imamo televiziju koja je bila locirana u Sarajevu, planirano je da televizija Radio KIS ostane u Kiseljaku i da bude regionalni, i da otvorimo jedan novi portal koji je bio informativnog karaktera na minutnoj bazi, na nivou, znači, informiranja javnosti u svakom momentu, a televiziju bi sigurno širila da bude nacionalnog karaktera i da što prije dođemo na neki nacionalni nivo i da idemo prema gledanosti što većem procentualnom iznosu. Za sve djelatnike organiziran je i poslovni ručak na kojem je gospodin Stanić poželio dobrodošlicu u obitelj grupacije Stanić.